Znanstveno je dokazano da se na prethodnom izdanju ovog festivala 46% posjetitelja opametilo za 72%, 27% posjetitelja je pokazalo pomak u razmišljanju, 56% podiglo je razinu tolerancije i razumijevanja, 38 gledatelja zaplakalo je, potrošeno je 126 pakiranja maramica, a samo 4 gledatelja su otišla na WC. 96% gledatelja je sretno i nasmijano izašlo iz kino dvorane, od 102% koliko ih je preživjelo ovaj fest. Ne riskirajte promjene, ostanite u svom udobnom kauču. Uhvati film istražuje, otkriva, motivira, provocira, pomiče granice. Uhvati film mijenja perspektivu. A sve to kroz vrhunsku filmsku umjetnost. Provjerite detalje. Više informacija na uhvatifilm.org.